Od ranog jutra opet smo bili vrijedni i vrijeme smo proveli na našim radionicama. Prva na redu bila je šibenski kamishibai. To je zapravo pripovjedno japansko, jedan oblik pripovjednog japanskog kazališta, gdje ilustracija prati tekst. Saznali smo i razloge zašto su malci upisali baš ovu radionicu. Pa, zato ja volim pisati priče, ja dobro crtam. A nije ni izostajalo znanosti na radionici Instituta Ruđer Bošković. Ovdje pokušavamo sad zapravo ovo fizika i pokušavamo nekako ih upoznati sa time da svaki fenomen, svaka pojava koja vidimo u prirodi ima neko svoje objašnjenje. I to bi bio silicij, on se zove silicij. Ne znam, možete zamisliti. Na šahovskoj radionici upoznali smo se s osnovama šaha i vrstama otvaranja. A evo tu smo da djecu malo naučimo da igra šah, da steknu vještine kritičkog razmišljanja, da procijene situacije i tako dalje i tako dalje. A kakav bi to bio šibenski festival bez radionice o glumi? Radimo trodnevne radionice pod nazivom Glumim da glumim, u kojima bismo htjeli djecu približiti osnovama bivanja na sceni. U Azimutu se za to vrijeme održavala radionica Grebeonica. Konferencijom za medije najavili smo predstavu Dražen. Popodne smo proveli na Montelibriću, gdje se predstavljala knjiga Čuvarica stabla, autorice Ane Salopek. Na Poljani smo ponovno imali prilike uživati u točkama naših cirkusanata. Dan smo zaokružili predstavom Ježeva kućica, koja je godinama rasprodana na našem festivalu. Predstava je u svakom slučaju vesela, razigrana, glumci pjevaju, sviraju, tako da mislim da stvarno se ima što za vidjeti, za pokazati, eto. Jednako dobra bila je i danas. Ima pouku da je skromnost jedna bitna vrlina i da zapravo sve što je u drugom životu prolazno, neki novac, marke koje nosimo, auti koje vozimo, to ništa ne znači jednog dana, a ono kakvi smo unutra, skromni, dobri i cijenimo koliko god imali, ako to cijenimo, dobro ćemo na kraju proći.